Pa već sam to ekstenzivno komentirao jučer u Plenkovici. Dakle, teško poraženi kršitelj Ustava, dvostruki izborni gubitnik protiv mene, dakle, porazio sam ga tada kao službenog kandidata SDP-a za premijera 2016. Sad smo ga porazili kao neustavnog kandidata za premijera koji je figurirao cijeloj toj od SDP-a vođenoj koaliciji, svojim potezom izbacio Grbina sam u prvu utakmicu, ovoga je šutnuo kroz prozor i ovaj nestao, on postoji tu još vjerojatno do navečer 9. lipnja, pa će i njegova politička karijera na čelu SDP-a biti gotova. Podsjećam, to će biti treći predsjednik SDP-a kojeg umirovljujemo nakon naših pobjeda na parlamentarnim izborima. A ove njegove difamirajuće insinuacije u vezi odnosa mene ili drugog političara i u konkretnom slučaju sa gospodinom Popovcem, to vam je uvijek ta ista priča, uvijek projekcija velikih vlastitih slabosti i kompleksa na drugog. Dakle, kad malo bolje analizirate cijelu tu njegovu retoriku, dakle, to su ogromne velike frustracije nakon teškog poraza, zato sam i rekao jučer, da bilo pametnije da je zašutio i sakrio se neke u mišiju ruku i ne pojavljivao se u javnosti, a ne da sada igra na kartu da će ljudi zaboraviti što je bilo praktički jučer, pa se pravi nevješt. Ja se nadam da se hrvatski medijsko-politički analitički prostor neće praviti jednako nevješt kao što bi on htio da se zaboravi koliko je kršio Ustav i kako je doveo izbore na ubregularnosti.